Nakon uspješne vojno-redarstvene operacije Bljesak uslijedila je legendarna operacija Koluja. A odmah nakon Oluje provedene su sve obavještajne pripreme HV-a i za treću vojnu operaciju, početkom studenog 95. operaciju Grom. Zanimljivo, početna slova svih triju vojno-redarstvenih operacija tvore riječ Bog. Još jedan u nizu dokaza privrženosti vjere hrvatskog naroda, a posebice branitelja tijekom najtežih životnih trenutaka. Briljantno izvedene vojno-redarstvene operacije su završene. Područje okupirane zapadne Slavonije vraćeno je Bljeskom. A okupirano područje Korduna, Banovine, Like te Dalmacije Kolujom. Ostalo je okupirano područje Hrvatskog Podunavlja. Kada je predsjednik Franjo Tuđman nakon Oluje čuvenim vlakom slobode koji je predstavljao simbol ujedinjene Hrvatske stigao iz Zagreba u Split, te na rivi upitao kojemu još obećanje preostaje, više od 100.000 ljudi u glas je odgovorilo Vukovar. Šta mi preostaje još da vam obećam? Grom je trebao biti jedna od tri, a po mnogim stručnjacima strateškog ratovanja i najveća hrvatska vojna operacija u domovinskom ratu. Najteža sa najvećim žrtvama definitivno bi bila, budući da se okupirano hrvatsko Podunavlje geografski naslanja direktno na Srbiju, tadašnju Jugoslaviju. Još u ljeto 95. paralelno sa vojno-redarstvenom operacijom Oluja, državni i vojni vrh Hrvatske počeo je pripreme za novu veliku vojnu operaciju, oslobađanja okupiranog Hrvatskog Podunavlja. Planirano je u roku od samo 48 sati vojnim putem izbiti na Dunav. Predsjednik Franjo Tuđman tražio je način da sa što manje žrtava povrati sva okupirana područja, tako što je održan veliki broj sastanaka sa predstavnicima pobunjenih Srba. Za njih je bilo neprihvatljivo prihvatiti hrvatsku vlast čak i pod cijenu novih sukoba. Tuđman je mirno rješenje planirao tražiti sve do početka konferencije u Daytonu, 1. studenog, a istodobno, kao rezervnu opciju u slučaju da pregovori sa predstavnicima pobunjenih Srba propadnu do studenog, državni i vojni vrh Hrvatske razmatrao je novu veliku vojnu operaciju. Na krilima velikih ratnih pobjeda, predsjednik Franjo Tuđman već je odlučio dati i kodno ime novoj vojnoj operaciji, nazvavši je Vukovarska golubica. Među generalima i u narodu, ova operacija bila bi poznatija kao Grom. Zanimljiva je činjenica da je u to vrijeme čak i legendarni rock sastav iz Županje Opća opasnost snimio pjesmu naziva Vrijeme je za grom. U pjesmi se aludira na imena triju operacija. Već su bili pripremljeni i združeni stožeri u koje su pozvani časnici, koji su se najviše dokazali u Oluji i Bljesku. Počele su dobro skrivene pripreme i simulacije bitaka, a računalo se da će u akciju krenuti između 30 i 50 tisuća vrhunskih vojnika iz 5 gardijskih brigada. Na okupiranom području, Srbi su raspolagali sa otprilike 25 tisuća vojnika. Hrvatske bespilotne letjelice snimale su svaki metar Baranje i Podunavlja, uključujući i teritorij Vojvodine te istočnog Srijema. Stožer Hrvatske vojske pripremao je taktičko iznenađenje. Nova taktika nazvana je Vatreni kanali, a potom preimenovana u Vatrene kočije u čast Slavonije.
koja je poznata po tradicionalnom uzgoju konja. Naziv taktike simbolizira sliku koju bi stvorila masovna uporaba topništva i raketnih jedinica, koje bi postupno spaljivale određene pravce u koje bi se onda slijevale oklopne jedinice i gardisti iz pet brigada. Ovom vojnom operacijom bi kroz Baranju bila probijena tri vatrena kanala, a kroz područje Vukovara četiri. Na taj bi način pobunjeničke snage bile raskoljene, uz istodobno uništavanje zapovjednih centara i uporišta naletima borbenih helikoptera Mi-24. Helikopterskim desantima dostavljala bi se logistika jedinicama koje bi došle do Dunava. Zajedno sa logistikom, operacija je trebala trajati maksimalno 3 dana, a posebno su uvježbavani načini borbe u naseljenom mjestu. Tako je operacijom bilo planirano očuvati barem ono što je ostalo od Vukovara, kojeg su ratnom agresijom razorili 91. godine. Nije zarud majka, dio sebe dala. Nije zarud, u boli čekala radost. Dala je sve, najdraže što majka ima. Dala je ratnika. Iako su postrojbe Jugoslavenske narodne armije bile jedna od najjačih vojnih sila svijeta i uz to potpomognuti četničkim dragovoljcima, omjer snaga nakon velikih vojnih operacija Hrvatske vojske bio je zamijenjen. Pa se i po Ljuljanom režimu Miloševića nije baš isplatilo pretrpjeti još jedan veliki poraz. I međunarodna zajednica bila je zabrinuta znajući da Hrvati namjeravaju krenuti u još jednu veliku vojnu operaciju. Eventualna hrvatska vojna akcija značila bi miniranje američke mirovne inicijative, odnosno pregovora u Daytonu, čime bi se rat u Bosni i Hercegovini nastavio. U tom slučaju, Hrvatska bi pred cijelim svijetom bila označena kao krivac za neuspjeh pregovora. Imajući u vidu procjenu golemog gubitka života, ali i pretpostavljajući da bi ova operacija završila odlaskom generala na suđenje u Haški tribunal, predsjednik Tuđman odlučio je definitivno izbjeći vojnu operaciju. Pred odlazak vlakom mira u Vukovar 97. godine, poručio je kako mu je važan svaki život, te da je u nacionalnom interesu biti bez dodatnih žrtava. Predstavnici hrvatske vlasti i predstavnici pobunjenih Srba 12. studenog 95. godine potpisuju Erdutski sporazum. Time je Hrvatska i službeno pristala na proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. Za implementaciju Erdutskog sporazuma, koji je sadržavao 14 točaka, bila je zadužena misija UN-a. 15. siječnja 98. završena je mirna integracija, odnosno vraćanje cjelokupnog teritorija Republike Hrvatske u njezin ustavno-pravni poredak.